Netaknuta príroda u človeku budí divljenje a človek u njoj često pronalazi smiraj. Dušu prírode svoga kraja kroz život je do srži upoznao Kuprešak Vilim Mioč. Uživajući u tišini i ljepoti kupreških šuma, otkrio je svoj talent, Božji dar. Već nešto više od 15 godina u običnim stablima njegove oči prepoznaju Isusa. Jednog dana sam sjedio pri baraku. Slika je bila ispred, možda 15 metara ispred, izgorila napola. Pogledam, je, Isus, pa shvatim, pa prikrsti se, pa Bog, je. I ja se primaknem tamo, je, odem u baraku, uzmem kliješta, žagu i to otpilam. Ogulim to koro, očistim, sredim. Samo sam glavu malo doradio, oči ono malo. Kose je napravio ono sve ostalo, priroda kako je bilo, to je tako. To osjetilo, kako kaže, ne može objasniti riječima, no nakon nekog vremena djelo koje izrade njegove ruke kaže više od jedne riječi. Samo Bog, šuma i nebo, kaže Vilim, bili su mu društvo dok je radio kao čuvar u šumariji Kupres, kada je zapravo sve i započelo. Danas kao umirovljenik slobodne trenutke koristi za šetnju prirodom, gdje pronalazi inspiraciju i materijal za buduća djela. Pa evo, moraš malo biti strpljiv i uporan, malo je da bode, ali evo, nađi se, pogajte. Koji su tu lijepa dva primjerka. Ali im je problem isa napravi, sad mi je problem za ove što je malo kriveljivo, raspjelo napraviti, ali križ. Ali opet moram tražiti ti kriveljivi drva i onda se to lijepo napravi. Evo, primjerak, mali od 10 cm, bit će dobar. Iz šume u radionicu, umjesto kliješta i pile, nož i mašinice, kako bi svoju maštu i kreativnost što prije pretvorio u djelo. U radionici Vilim provodi nekoliko sati dnevno. Kaže, opušta ga, odmara i stvara zadovoljstvo. Odmaram se, dođem u 8 sati, do 10 do doručka, i onda doručke, onda opet sađem, bude do 3-4 sata popodne do ručka i tako da mi prođe brže i ljepše u mirovini. Tako da je to, ovo mi je zadovoljstvo, ja sam zadovoljan, miran. I onda skinem koru lijepo, sa, zavisi koje je drvo, javor, smreka, a najljepši su mi od smreke, jer ima više boja u drvetu nego javor. Javor je jednopojan, bijel, žut, tako malo. Jer to je ipak mladi javor, nije stari javor. I to je tako grana rasla i to je tako dobijem taj dio. Rećemo, smreke su kudi kamo ljepše, ima boja, bijeli, žuti, kafeni, tako. I bude, ima i frži, tako da to bude ispane lijep primjerak. Evo ovako, to ide polako, malo živaca, treba više strpljenja, ali... Ako nekad bude koja ruka malo duža, milimetar, dva, tri, to jedino ja mogu vidjeti, primijeta, ostali malo teži. Pa ovakvog jednog Isusa, u početku mi je trebalo jedno 40 do 50 sati, a sad mi treba jedno 25, 20, ovisi o raspoloženju, ovisi i o drvetu. Ako je ono malo uredno da se da dobro diljati, onda to ide malo brže. Evo vidite, to ide tako lijepo. Malo je suho, ali dobro je. Evo. Rećemo onda noge ovako, to rasječem, ovaj dio do koljena, pa onda desno koljeno i desnu nogu dole. Thank you.
Evo ovako to ruke izgledaju kad se radi, ovo je sve grubo. I ovako iz dana u dan. Do sada je izradio gotovo 150 sličnih raspela. Svi su uglavnom njegove ruke napustili u obliku poklona. Koga ste sve usrećili svojim djelima, radovima? Kome ste poklanjali? Pa ima dosta poklona. Ima, ja mislim, jedno bar 15 mladenaca sam do sada poklon. A je to bilo iznenađenje, nisu znali da će to dobiti za dar. Da, svaki je bio svet. Ima dosta rodbine svoje koje sam stvarno podijelio i tako da je prijateljima. I ljudi su bili zadovoljni, ipak je to jedno umjetničko djelo, mada ja nisam umjetnik, ja sam po zanimanju autoelektričar. Ali evo, to mi je Bog dao da nam raditi, tako da se A prodajete li nekak sve djelo? Pa, do sad sam napravio jedno 140 komada, nešto više, a jedno 30 sam prodao. A ono ostalo je sve odšlo u poklon. A zašto tako malo? Zašto možda ne bi od ovoga neki biznis napravio? Pa čujte, malo je teško. Upre se tu, bio sam ja i Međugorje, ali to, ja tu obilježim koliko sam komada napravio i ko je izradio. A to se prodavačima ne sviđa. Oni bi to da ja skinem, da oni to kupe. Onda ja to nisam htio, bez mog imena i od ozada na križu piše koje je godine napravljeno, koje je drvo i to vodim, imam posebno knjigu koju vodim i tako da se znaju gdje se imam, od Australije, od Njemačke, od Austrije, nema, u Norvešku, u Hrvatskoj nema gdje nema, od Pule, Dubrovnika. Koji bi vi izdvojili svoje djelo kao vama najdraže? Pa najdraže mi je jedan križ što sam poklonio kumu u Švici, kumu Pjeri, onako ne znam da bi mogao sad napraviti. Ono je stvarno, i drvo je bilo tako, priroda ga je stvorila da je, to bi ja sad probao, ali neće da ispane onako ko što je onaj primjerak bio. Mislim, oni su svi na svoj način su lijepi, ali... No, osobito divljenje kuprešaka i mnogobrojnih prolaznika izazvao je križ visine preko 4,5 metra. Dijelo Vilimovih ruku, poklon rodnoj župi, Suho polje. Pa na ideju sam došao, tu sam odavde 1000 metara ima zasuvak jedan male gredne. Tu sam Šetović našao ovo drvo, jasen. I vidio sam Isusa u tom stablu i pitao sam gazdu, on je rekao nema problema, ako je za župu možeš posjeći. I ja sam to obećao, prije 5 godina sam ga usikao, sad će 5 punih godina biti u 11. mjesecu. Radio, ovo je moja župa, ja sam rođen preko puta crkve tu i tako da sam došao na ideju da to poklonim u svojoj župi gdje sam ja rođen. 6 mjeseci sam ga radio, prošle godine 3, ove 3, prije 20 dana sam ga postavio, izlio stopu i postavio raspelo. Ne samo ja i župljani, bili smo veseli, radosni da dobivamo ovako jedno lijepo djelo koje je Vilim, ja bih rekao, ugradio sebe u njega. Jer križ, znate, kad se radi, čovjek daje sebe. I on je pokušao tu ubaciti i muku, i križ, i patnju kupreškog naroda ovdje. Ja vjerujem da on pokušao onako to dati, a davao je od srca i udara u sebe. I ja vidim da čovjeka koji je dao sebe, on je utkao u svoju župu, Suho polje, svoje rodno mjesto, a tu mu je i rodna kuća blizu, pa je on to ostavio kao znak. Nije on ostavio znak, ja bih rekao, sebe, već je znak ove vjere ovoga naroda. Utkao je svoju obitelje, svoju rodbinu, svi ovi koji su tu i koji su god navraćali njemu, divili se tome i podupirali ga i mi smo ga podupirali, sigurno. Izreku ne pada jabuka daleko od stabla potvrđuje i Vilimova obitelj. Djedovim stopama krenula je i unuka Lucija. I dva drveta sam pronašla, upitala sam tate, hoćeš li mi zakucati ova dva dijela? Pa mi je on zakucao, pa sam krenula crtati. Pa kad sam to nacrtala, pokazala sam mojoj mami i ona je to uzela i fino ga je obisila. Jesi li to vidjela od svog djeda?
Pa vidjela sam kako moj dedo, ali nisam znala izrezbarti. Kad si ti počela crtati, zašto voliš slikati, crtati? Počela sam slikati, crtati prije 2 godine. Volim slikati, crtati zato što ja nacrtam neko moje djelo, pa onda pokažem svojoj mami i tati i onda oni mene pohvali. Ovo sam crtala sa 5 godina, gospu, i sviđa mi se ovaj rad, pa držim ga za neke uspomene kad sam bila mala. To je ujedno i tvoj prvi rad? Da. Što su rekli tvoji roditelji, djed? Pa prvo sam pokazala mome dedi i on je rekao za peticu je taj crtež. Jako mu je se sviđao, pa ga je čuo tude u Latici. O, rodio djeda, ovo je pravo. Sad je ljubi. Evo ga, vidiš ti što je to pravo. Umjetničko djelo. Okreni ga.